Rukometni klub Dugo Selo osnovan je još 1955. godine. Osnivač kluba bio je Đuro Dubenik. U samim počecima klub je kao cjelina imao mušku i žensku ekipu, što se s godinama mijenjalo, tako da ženska ekipa danas djeluje kao samostalni rukometni klub. Povijest rukometa seže do 1955. godine, kad je u principu ženski rukometni klub bio zajedno sa muškim rukometnim klubom. 57. u stvari je službeno prešao ženski klub i 1993. Smo dobili rukovodstvo samostalno, ali još uvijek smo sa muškim rukometnim klubom djelovali, a 2000. godine smo se odjelili i bili kao samostalna sportska udruga. Kako bi klub uspješno egzistirao, potrebno je mnogo rada, truda i odricanja. Međutim, i sa svime time postoje određeni problemi. Sa financiranjem je u principu i najteže u svemu tome. Mi moramo biti izuzetno zahvalni gradu Dugom Selu i zajednici sportskih udruga grada Dugog Sela, obzirom da imamo kategorije natjecateljske i raspored sredstava koje dobivamo iz grada se radi na temelju propozicija, tako da niko nije, ni jedna grana sporta nije tu zakinuta, ali svejedno nikom nije dostatno sredstava koje imamo, pa tako ni rukometu. Pokušavamo naći sponzore, zahvalni smo im izuzetno na svakom euru, to jest prije kuni koji su nam bili pružili i dali i uložili, jer smatramo da smo to i opravdali, obzirom da zaista svaka generacija ima dobre rezultate i to se vidi i dižemo se iz godine u godinu. Činjenica na koju su u klubu ponosni je da su djevojke koje igraju u seniorskoj ekipi uglavnom ponikle u Dugom Selu i okolici, što je dokaz koliko se u klubu kvalitetno radi sa mlađim uzrastima. Najveći dio kadra su djevojčice, djevojke iz Dugog Sela. Cure koje dođu iz drugih klubova, da li radi preseljenja, da li radi promjene posla pa se priključe k nama. Naravno da bit ću možda malo gruba u ovom trenutku, ali bolje je igrati u Dugom Selu i zaista igrati nego u Lokomotivi ili Podravci sjediti na klupi. Znači svako ko je došao sa strane, ko je uložio trud i radi svoju igru, željanje i dalje igranja, a ne sjedenja na klupi. Dugo Selo nije pravi profesionalni klub, tako da se djevojke koje u njemu igraju za egzistenciju moraju pobrinuti na drugi način, no unatoč tome u klubu su itekako zadovoljni postignućima i trenutnom pozicijom na ljestvici. Djevojke igraju sa velikim entuzijazmom i gaje ogromnu ljubav prema rukometu, a nagrada za to je rezultat koji ostvaruju. Također postoje i ambicije za budućnost. Prije svega da i dalje ostaju generacije mlade. Možemo mi pričati, evo sad smo treći trenutno, nastojat ćemo da to i ostanemo prvoj ženskoj rukometnoj ligi, ali prvenstveno je da zadržimo mlade unutar kluba i da steknemo još više igračica i djevojčica koje se žele baviti sportom, rukometom. Kako bi se ostvarivali kvalitetni rezultati, važno je u klubu imati kvalitetan trenerski kadar. Nenad Plašić je već dugo, još od studentskih dana, u klubu sa kojim je prolazio razne uspone i padove, te skupa sa djevojkama proživljavao i uspjehe i neuspjehe. Prošli smo doslovce onaj početak kada smo se maltene formirali, pa do ovih uspjeha i odnosno do natjecanja u najvišem rangu natjecanja. Sada smo već jedan stabilan ligaš, već nekakvih 7-8 sezona igramo najviši rang natjecanja, a evo sad ovu i prošlu sezonu smo se probili i u gornji dio tablice. Ekipa se trenutno nalazi pri vrhu ljestvice, a ove su sezone napravile pravi podvig pobjedivši Podravku na njezinom terenu u Koprivnici. Izuzetno smo zadovoljni jer smo i prije same sezone na neki način postavili si zadatak i cilj da se borimo za vrh tablice, što znači treće, četvrto mjesto koje vodi u europsko natjecanje. A pobjeda nad Podravkom je nešto što je senzacija, što su napisali u novinama, senzacija desetljeća, ne događa se često. Mi smo iskoristili slabosti Podravke i odigrali jednu izuzetno zrelu i pametnu utakmicu i sigurno taj rezultat je iznenađenje za sve. A ono što je po meni najpozitivnije je da se desetak dana pisalo o ženskom rukometu, a naročito i u našem klubu. Ozljede su, nažalost, neizostavni dio sporta. A njih nisu bile pošteđene ni Dugoselke, ali koga nema, bez njega se mora i može.
Ozljede su, nažalost, sastavni dio ovog sporta i najčešće ozljede su ozljede prednjih križnih ligamenata. Evo, mi smo, nažalost, imali nesreću da u kup utakmice sa Sesvetom nam se povrijedi Paula Jokešević, koja je jedan od ključnih igračica. Međutim, ajde, imamo nekakvu širinu, nadamo se da ćemo u ovih 10 kola se uspjeti posložiti i zadržati nivo i kvalitetu igre i borbu za visoke plasmane. U borbi za visoki plasman postoji konkurencija koja će također stremiti ka tome, a zanimljivo bi moglo biti do samog kraja prvenstva. Momentalno su glavni konkurenti Split 2010 i Bjelovar. Tu iz prikrajka vreba i Zrinski, koji je evo upravo nas pobjedio u nedavnom kolu. Tako da mislim da će tu odlučivati ti susreti. Raspored imamo slične, možda mi imamo i najteži. Mi imamo taj bonus od Podravke, ali smo ga brzo prodali protiv Zrinskoga. Mislim da će do samog kraja biti to neizvjesna borba. Trener Plašić ne skriva kako želi da njegova ekipa bude u vrhu i na samom kraju sezone, čime bi se ostvario i najbolji plasman kluba u prvoj ligi ikada. Definitivno bi to bio plasman na treće ili četvrto mjesto, to bi bio i najbolji plasman kluba u povijesti. Time bi ova pobjeda sa Podravkom dobila na značenju i imala bi velikog smisla. Međutim, ako i to ne uspijemo, ako ostanemo tu u samom vrhu, mislim da je to taj kontinuitet koji moramo probati održavati idućih sezona, dok nam evo mlađe kategorije ne stasaju, dok iz njih ne izvučemo neke igračice koje će moći kvalitetno nastupati za naš klub. Ambicije su pod broj jedan stabilizirati klub i u igračkom i pod broj jedan financijskom dijelu, jer bez financija nažalost ne možemo ništa planirati. Tu je definitivno situacija da smo mi došli sada do jedne razine gdje trebamo stvarno naći kvalitetne i, neću reći, izdašne sponzore i nadam se i veću pomoć financijsku i od samog grada, a i od županije, jer mi smo evo ga sad drugi put za redom proglašeni najboljom ekipom u županiji i nadam se da ćemo to i na financijskom dijelu osjetiti, ne samo na priznanjima. U ovom drugom dijelu nam je cilj da evo ostanemo dugo u vrhu i da jednog dana možda dođemo i blizu da pobjede protiv Podravke ili Lokomotive neće biti senzacija, nego će biti samo iznenađenje. Jedna od iskusnijih igračica u klubu je vratarka Mara Budić, djevojka koja je već 9 godina u klubu, sa kojim je doživjela mnogo toga u svojoj karijeri, a također je i kapetanica ekipe. Ja sam tu, znači, od 2013. godine. Započela je tako što sam došla tu studirati. Moja trenerica iz Sinja mi je preporučila ovaj klub i tako sam došla i evo još uvijek tu. Počela sam u rukomet trenirati na nagovor prijateljica i na kraju se stvorila ljubav i evo dugi niz godina već se s tim bavim i ne namjeravam još tako brzo prestati. Ovo je za sad najbolja sezona svih ovih godina koliko sam ja ovdje. Pa ovo vam je jedna jako dobra, zabavna, prijateljski raspoložena, motivirana ekipa. Cure koje studiraju, rade i evo bave se s rukometom izrazito zbog ljubavi. I mislim da je to onako jedan veliki faktor našeg uspjeha. Dugo smo zajedno i napokon evo se ostvaruju rezultati za koje smo radili dugi niz godina. Baš poput trenera Plašića, i Mara slično gleda na konkurenciju u borbi za visoki plasman i nastupe u Europi sljedeće sezone. Pa svakako nam je to cilj, mislim, pogotovo to smo si postavili na početku sezone, jer evo smatramo da smo dovoljno kvalitetna ekipa da to i ostvarimo, a trenutni konkurenti najveći su nam Split i Bjelovar. Evo, nadamo se da ćemo biti uspješniji. U prvom dijelu sezone smo ostvarili pobjede protiv tih ekipa, ali evo sad idemo na gostovanja k njima, pa bit će svakako zanimljivo i napeto. Biti golmanica najteža je stvar u rukometu. Obrana može pokriti napad, golmanica može pokriti i obranu ako zatreba, ali nju ne može pokriti nitko. Tako da se ne kaže bez razloga kako vratarka čini minimalno 50% ekipe. Slučajno sam završila na toj poziciji, kažem, na nagovor prijatelja, eto, tokom tjelesnog malo branjenje bilo je dobro, dobri refleks i one su preporučile, ja probala i eto, od početka sam na golu. Zanimljivo, boriš se sam sa sobom, stvaraš neku mentalnu snagu i mislim da je jako zanimljiva pozicija i dosta drugačija od svih ostalih evo u rukometu. Na početku
Možda ne toliko, nije nikad se osjećao veliki strah s određenih pozicija, možda s krila više, ali jer je onako veća mogućnost da lopta pogodi. Ali ne znam, nikad nije bilo neke pretjeranog nekog straha od lopte, tako da evo, mislim da je to isto jedan faktor zašto imam dosta obrana i zašto sam u dobroj formi. Evo. Sezona polako ulazi u završnicu u kojoj će biti uzbudljiva u borbi za što bolji plasman u prvenstvu i europska natjecanja sljedeće sezone. Dugoselke zasigurno nisu bez izgleda, no za tako nešto treba će im mnogo mirnoće, koncentracije i samopouzdanja, čemu je zasigurno i pomogla pobjeda nad Podravkom u gostima.